iz Katekizma Katoličke crkve broj 150. Vjera je prije svega čovjekovo osobno prijanjanje Bogu, istodobno neodvojivo od toga jest i slobodan pristanak za svu istinu što ju je Bog objavio. Kao osobno prijanjanje Bogu i pristanak uz istinu koju je On objavio, kršćanska se vjera razlikuje od vjere u neku ljudsku osobu. Dobro je i pravedno povjeriti se potpuno Bogu i posvema vjerovati ono što je On rekao. Naprotiv, bilo bi isprazno i varljivo takvu vjeru pokloniti nekom stvorenju. Važno je i bitno razlikovati vjeru prema Bogu i vjeru prema nekom stvorenju. Sveti Pavao je naglašavao: znam komu sam povjerovao. Ovi naši koraci vode nas prema tom razumijevanju. Kroz Sveto pismo i nauk vjere upoznajemo našu vjeru i onoga kome vjerujemo. Iako vjeru ispovjedamo zajednički, vjera je prije svega naše osobno prijanjanje Bogu. Ne možemo biti i nismo skriveni u nekom mnoštvu, iza drugih. Vjera nije privatna stvar, ona je javna, ali je osobni čin i ima smisla samo kada je osobna. Osobno prijanjanje Bogu i slobodan pristanak uza svu istinu što ju je Bog objavio. U tome se i razlikuje kršćanska vjera od vjere u neku ljudsku osobu. Bilo bi isprazno i varljivo takvu vjeru pokloniti nekom stvorenju. Rast u vjeri vodi nas prema potpunom povjerenju i potpunom predanju Bogu. Posvema vjerovati ono što je On rekao. To znači vjerovati u jednoga Boga. Ne samo nemati drugih bogova uz njega, nego i njemu vjerovati potpuno mu se predati. Posljednji dani Korizme vode nas prema takvoj vjeri. Vjeri koja prepoznaje Boga koji je i svoga Sina za nas predao u ljubavi prema svakom od nas. I jednako nas vodi prema našem osobnom odgovoru na tu njegovu ljubav.